Ti dobri ljudi i sposobni ljudi, pravi ljudi, su obranili Hrvatsku u vrijeme kada Hrvatskoj niko nije pomagao i kada do Hrvatske realno nikome nije bilo stalo. Govorimo o kraju 1991. Govorimo o dramatičnim mjesecima i tjednima prije hrvatskog međunarodnog priznanja, a nakon priznanja, to je neka druga priča, međutim, ta priča ne bi nikada započela, nikada ne bi bila skriptirana, nikada ne bi bila njezinog sinopsisa, a kamoli detaljnih prikaza sa didaskalijama da nije bilo hrvatskih vojnika. Prije toga čak ne niti vojnika, jer mi vojsku nismo imali, jer bo država postojala nije, barem formalno nije postojala, pa nije bilo ni vojske. To je bila vojska koja nije imala međunarodnu pomoć, prije bi se reklo da je imala opstrukcije, prijezir, nepovjerenje, koja nije imala protuoklopa. Kogod je bio u Livnu ili je pričao s Livnjacima, zna da su Livnu spasila dvojica Vukovaraca koji su naučili raditi, djelovati s protuoklopnim sredstvima. Nitko dolje to nije znao. Ti ljudi su zaustavili desetak neprijateljskih tenkova i oklopnih vozila i tako je Livno i dobar dio Dalmacije, hrvatskih leđa i vitalnog dijela tijela spašen. Prošlo je dosta godina, uskoro generacija koja je branila Hrvatsku, naglašavam, obranila, a onda je oslobodila, više neće biti među nama, godine prolaze i zato je još važnije da istinu i ono što je stvarno bilo sažmemo u što je moguće manje jasnih artikuliranih riječi i rečenica koje će biti svakome jasne i koje će biti sadržajno i iskustveno neprijeporne, koje će biti naprosto istina. A bez obzira što je jedna druga poslovica, ne znam postoji li u hrvatskom jeziku i u našoj tradiciji i predaji, ali postoji u engleskom, kaže da je ljepota i istina u oku promatrača. Koliko god to bilo točno ili manje točno, da, istina je vrlo često u oku promatrača i stvarnost može biti subjektivna, ali držimo se mi onoga za što vjerujemo da je sasvim objektivno. Obranjeni sami, zahvaljujući tom malom broju pravih ljudi, oslobodili se sami, zahvaljujući odlučnosti hrvatskog političkog vodstva, tog vremena i hrvatskog prvog i ratnog predsjednika Tuđmana, hrvatskih generala nastalih u Domovinskom ratu, ali boga mi i onih koji su školovani ranije u sustavu bivše vojske i bivše države, bez čijeg znanja, pameti, hladnokrvnosti, tehnologije posla, jer rat je nažalost i posao, i vještina. Ne bi bilo ničega. Vrijeme je za nekakvo sumiranje, povlačenje nekakvih crta, odnosno mjerenje prolaznih vremena u nečemu što u stvari nije utrka i nema jasnog cilja, sve je to neko putovanje. Ali prolazna vremena se svejedno moraju mjeriti i zato neke stvari moramo rezimirati, objašnjavati ih polako svojim kćerima i sinovima.